Sutra se u našem gradu rađa jedan novi festival, jedna nova manifestacija za koju sam siguran da će neki novi, mladi ljudi, sposobniji, mudriji, pametniji, elokventniji, inventivniji od nas učiniti da ovo postane jedna vrhunska manifestacija u godinama ispred nas koje dolaze, kakvu zaslužuje grad Užice i kakvu zaslužuje Stojan Stiv Tešić.